Pozdrav youtuberi, dobrodošli u novu epizodu Egi Drifta. Idemo nastaviti gdje smo stali prošli puta, a to je sastavljanje glave. U prošloj epizodi sam ostao bez ove zvijezda, odnosno 12-kutne Gedore. Imam 11, ali 12 nisam imao, tako da nisam mogao sastaviti glavu, odnosno stegnuti ju. Tako da idemo nastaviti sa motorom. Dakle, stegnut ćemo sve brezone ili statice i pokazat ću vam šta mi je još stiglo. Jedna opasna spravica, to će nam trebati u narednim videima. To ćete vidjeti u toku videa. Ništa, idemo se baciti na stezanje glave. Prvo trebamo namazati stace, odnosno brezone sa ovom masti od ARP-a koju smo dobili. To smo napravili u prošlom videu. Stavljamo ove podloške na svaki od vijaka. Glavu ćemo retorkat ponovo nakon prvog paljenja. Neki to rade, neki to ne rade. Ali zbog onih o-ringova što imate na glavi, proizvođač predlaže da se sve retorka ponovo, odnosno raspustite sve vijke i ponovo ih stegnete na istu kilažu. I sad svaku maticu još namažemo ovako ispod, kako bi dobili točno stezanje svih vijaka. Matice stežemo sljedećim redoslijedom 1, 2, 3, 4, 5, 6, u biti unakrsno. Ovo nam je stezanje. Dakle, prvo na 34 N. Sljedeći krug nam je na 68 Nm. I zadnji krug stežemo na 102 Nm. I molim Boga da ne preskoči na ovoj bloku. To sad ne bi trebalo niđe. Ako slučajno bude dizao glavu, a vjerojatno hoće jer svi imaju problem s tim, onda ćemo bušiti veće rupe u bloku, pa onda ne bi trebali imati problema s time. Ali to ćemo vidjeti. Možemo se sad baciti na sastavljanje ovih vodilica hidropodizača. Imate ovdje oznaku E, što znači da je u pitanju usisna strana, a na ispušnoj imate A. Ona ide na ovu drugu stranu. Sad da nju stavim, moramo krenuti ovo sve naopako, onda će mi popadati hidropodizači, tako da ću nakrenuti malo motor prema meni i onda staviti. Idemo isto napraviti sa ispušnom stranom. Ovdje je slovo A. Moramo postaviti motor u gornju mrtvu točku i vratiti ga nazad nekih 45 stupnjeva. A da bi to napravili treba nam remenica, radilice. Ili možete vaditi svječicu pa staviti nešto unutra u cilindar i vidjeti kad je prvi cilindar u gornjoj mrtvoj točci. I dame i gospođe, imamo neki problem. Kao što možete vidjeti, na tvrdo mi udara i na ovu stranu i na drugu i na drugu. I sad mi nije jasno zašto. Očigledno klipovi udaraju gore u glavu, ventili su svi zatvoreni tako da oni ne bi trebali smetati. Sad mi nije jasno da sam dobio krive klipove pa su oni previsoki i udaraju u glavu ili šta se događa. Jer blok je skraćen za 0,5, odnosno 0,5, ali isto tako je brtva glave deblja. I klipovi definitivno ne bi trebali dolaziti do glave. A ništa, idemo ponovno skinuti glavu. Popustit ću glavu pa ću onda probati okretati, neću je skidat. Sad ajmo ću dići glavu. Ma da. Tako. Sad moram sve rastaviti ponovo da vidim koji je uzrok problema. Možda su mi poslali krive klipnjače, ali evo dok ne skinemo ne možemo znati. To se treba provjeriti ranije, ali očekivao sam da su sve dobro poslali. Da, sad sam se sjetio, uzeo sam ove stare klipnjače i pogledao kutiju od novih i piše 140 mm. A kad izmjerim staru klipnjaču od sredine do sredine, 135. Tako da definitivno imamo krive klipnjače. Idem kontaktirati odmah firmu koja mi je poslala klipnjače da mi pošalju druge. I morat ćemo ponovo sastavljati klipnjače, ali šta je tu je. Ništa, idemo ponovo sve rastaviti, stavit ću vam timelapse jer već ste vidjeli sve kako se radi. Povaditi klipnjače, klipove i čekamo nove.
I evo nas youtuberi 5 koraka nazad. Klipovi su vani. Rastio sam jedan čisto da vam mogu pokazati razliku. Ok, ovako nećete baš vidjeti. I evo točno možete vidjeti da je ova nova klipnjača duža za nekih 5 mm nego što je to bila original. Još sam ja glupan htio provjeriti sve. Međutim, mislim si kao trgovina je poslala sve. Valjda su dobri dijelovi. I na kraju mauna. Tako da ovo nam je jedna velika škola. Da obavezno provjeravamo sve dijelove prije nego što krenemo sastavljati. Već sam kontaktirao trgovinu koja mi je poslala klipnjače. Čekamo njihov odgovor. Tako da ništa, ovo je neki kratki update video. Nažalost moramo čekati nove klipnjače, bez njih ne mere dalje. Evo, čisto da vas updateam da znate kakva je situacija, neko ovo ne bi možda ni snimio, ali evo snimit ćemo sve kako nalazimo na koji problem. Tako da vidimo se u narednom videu.